Министърке е женска група, основана в Сърбия през 2013-та. Макар и да съществуват само от няколко години, чаровните дами вече са спечелили доста почитатели в родината си и по целия Балкански полуостров. Групата е съставена от 4 министърки – Едита – вокал, Анна – вокал, Милица – барабани и Санела – китара. Дебютната песен на министърке е в колаборация с сръбската звезда Ацо Пейович. Малко по-късно издават още 2 песни, но хитът, изстрелял ги директно на върха, е Uno Momento, който записват съвместно с хърватската звезда Северина през 2014. Видеото има рекорден брой гледания в YouTube – близо 86 милиона, а сингълът се превръща в тотален хит във всички балкански държави. Следва общ проект с друг легендарен сръбски изпълнител – Саша Матич. Министърки продължават с успешните си песни, съчетаващи горещи балкански ритми и поп-елементи. В репертуара си те имат и редица самостоятелни сингли, сред които са Грам Емоция, Боинг 747, Киселник, Мъртъв или жив, Парадокс и последният Мое Едино. Сензационната женска формация взе участие и на концерта на голямата сръбска звезда Драгана Миркович в София. Атрактивните момичета изпълниха своите хитове и бяха много добре приети. Непосредствено след сценичната си изява, министърки се срещнаха с екипа на Balkanica Music Television, за да споделят своите впечатления от българската публика и да ни разкажат повече за себе си. Намирам се тук с 3 прекрасни дами. Министърке, здравейте, момичета, страхотно шоу. Как сте? Здраво и вама, добро вече. Ми смо сјајни, мога да ти кажем. И овај, некако смо много узбуђени и још увек еуфорични после нашег настопа. Ем што смо у Бугарској, а поготово што смо на концерту ко наше најдраже, највеће звезде Драгана Миркоћа. А това е првата ви среща с българската публика. Хареса ли ви? Moramo da priznamo da smo imale tremu i bile smo malo skeptične kada je i bugarska publika u pitanju. Prvo zato što je koncert, zato što je puno ljudi, zato što su odsvirane i otpevane sve naše pesme i manje poznatije i one poznate. Ali kako je pesma za pesmom odmicala, reakcije su bile savršene i videli ste i sami ako ste bili tu koliko je u stvari bilo dobro. Ova noć me testira, da li sad je raskiran, to me tako stresira, to me tako stresira. Ima, ima, puno dima, a u krvi litar vina, sve si bliže, sve me stiže, pa me spušta, pa me diže. Ima, ima, puno dima, oči pune nikotina, oko mene siluete, dodiri mi tvoji prete. Dve u jednoj, to sam ja, volim dobro, al me loše bavi. Nejasna sam sebi stroz, ja sam živi paradoks. Kad saberem dva i dva, ti si samo emotivna nula, al na tebe padam skroz, reci kakav paradoks. U kući tvojoj uvek sam bila radoviđen gost. Uzeo si moju mladost, moju nevinost. Нека да разкажем на нашата публика малко повече за вашата група, от кога сте заедно, кой измисли вашето име. Добро е познато нашей публици, али ајде сада да кажемо и да се обратим заправо и бугарской публици. Наши tvorci benda, Filip Miletić i Miloš Roganović, oni su, dakle, mi ih zovemo šefovi benda, su zaslužili za naše ime, za ime benda i oni su nas i okupili. A predi koliko godini se sabrahte zajedno?
Pa ima su punih treba. A ako možete da stanete ministarki za jedin den, koji zakon bihte promenili? Svašta nešto bi promenili, iskreno. Od zdravstvenih ustanova do nekako je to, nekih je to vrtića, možda škola i tako. Puno toga, ali ipak smo, iskreno ti kažem, zadovoljni time što smo nekako ministrice u muzičkom reonu. Kada bi postali ministri, pravi ministri u muzičkom svetu, definitivno bi to bili mi. Разкажете нещо повече за вашия нов сингъл. Той е много провокативен, изглеждате страхотно, песента също е много хубава, но и видеото е много секси. Pa znaš kako, FM Play produkcija, kao što je Ana rekla, iza koje stoji Filip Miletić i Miloš Roganović, su najpre kada su pravili ovu priču, oni su prvo pravili ženski bend tako da to bude dobar kvalitetan sastav muzičara, pa onda da oni plasiraju na tom samom projektu dobre pesme njihove. A samim tim, eto, imali su sreću i radili na tome. Ja volim kao da kažem da je tu negde sreća, međutim, jedan naporan rad stoji iza svega ovoga, dugogodišnji, gdje smo nekako se eto potrudili da vizualno dočaramo taj neki naš fazon, mogu da kažem fazon slobodno, i pesama i samih spotova. Nikada nismo izbacili pesmu bez spota. Što u mene kleo se, da si sada nekoj drugoj obećao sve. Da si sada nekoj drugoj obećao sve. А не е ли трудно, когато сте няколко жени на едно място в една група, не е ли по-трудно това, отколкото да си солов изпълнител? Свакако е аутентичен женски бенд. Аутентичен е назив. Хтели сме да то бъде мало и шаливо и да привуче просто пажню. Данес е, као што и сами знате, и Инстаграм и Фейсбук, јако популярна друштвена мрежа, где можеш да се рекламираш и од куће сам. Tako da mi nismo htjeli da delujemo neozbiljno, htjeli smo malo da postavimo malo jači koren, temelj cijele priče, i mislim da bi bilo mnogo, mnogo, mnogo teže da sam se ja kao solo pojavila pevačica, i mnogo mi je lepše, interesantnije, izazovnije, privlačnije da sam u ženskom bendu, jer iskreno, da li se tebi sviđa ženski bend? Da. Puno. I to je iskreno, meni je važno šta publika kaže, šta kažu ljudi sa druge strane, i onda nekako se tome vodimo, radimo pesme, ne stajemo, ne pravimo nikakve pauze, iako je bude, ona je nekako opravdana, i iza svake pauze stoji jedna dobra čvrsta hit pesma. Gleda sam, ne znam svoje ime, stanje to plaši me, vodi me, spasi me. Malo je intime. Topim se kole, hiljada ljudi, čovjek poludi. Sada trebaš mi kole, priđi mi više, ne mogu da dišem bez tebe. Daj mi kiseonik, jer on mi tako fali. Ma hajde svoje usne, na moje usne stavi. Daj mi osmeh mali, iz mrtvih on ne diže. Ako mi srce stane, pomozi mi da dišem. Daj mi kiseonik, jer on mi tako fali. Ma hajde svoje usne, na moje usne stavi. Daj mi osmeh mali, iz mrtvih on ne diže. Ako mi srce stane, pomozi mi da dišem. Moj svet je blokiran, kažu, bez tebe se u paklu visoko kotiram, i tebe menjam za plaž.
više vremena za neke loše momke, za noćne klubove. A освен вашите песни, които са страхотни, имате и песни с доста популярни изпълнители от сръбската сцена. Планирате ли скоро някой друг дет, защо не пък и с някой български изпълнител? Јој, како си то лепо рекла. Можда ће се десити нешто врло лепо што се тиче вашег тржишта и нашег. Не бих волела пуно да причам о томе, али обзиром да је опште познато колико сте музички обдарени, колико сте сјајни и савршени у сваком смислу, најбише бих волели да је то направимо неку сарадњу са вама. Poplava, a ja sam još na nogama, znam da negde posle tri nosit će me drugovi. Bile male noći, me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas, luksus je da ne misli na alkohola. Poplava, a ja sam još na nogama, znam da negde posle tri nosit će me drugovi. Bile male noći, me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas, luksus je da ne visi na nas. Какво си пожелавате за новата година? Ja najpre želim nama svima da smo zdravi, kako bi mogli da budemo dobri i korisni i raspoloženi i dobri za našu porodicu, za našu publiku, za naše saradnike, prijatelje i tako dalje. Какво ще пожелаете на зрителите на Balkanica Music Television? Želim im da budu onako iskreno rečeno zadovoljni i iznutra sobom, samima, da bi nekako eto sijali i sa te spoljašnje neke strane, da bi imali svi neku pozitivnu energiju, da bi pozitivno uticali jedni na druge i da bi vremenom, ja verujem da je to moguće, promenili neke stvari samom pozitivnom energijom i samim nekim dobrim i plemenitim osjećajem u srcu. I veliki pozdrav Balkanici, mnogo vas gledamo, pratimo, volimo vas, slušajte nas i ćao! Zvezda što zablista, sijam ko reklama, svi se čude što sam sama. Magnet za kretene, lepe se za mene, magija mi treba, da mi padne pravi s neba. A možda baš noćas on tu je.